novoga kandidata za izvanrednog povjerenika u Agrokoru, gospodina Fabrisa Peruška i njegovu zamjenicu, gospođu Irenu Veber. Budući da ste tu s nama, gledali ste sjednicu Vlade, u tijeku ste sa svim procesom konzultacija. Dakle, nakon obavijesti koje smo dobili od dosadašnjeg izvanrednog povjerenika da podnosi ostavku, pristupili smo procesu konzultacija koji je trajao nekoliko dana sa puno manjim brojem ljudi nego što se to vremena spekuliralo. Došli smo do zaključka da je s obzirom na važnost ovog cijelog procesa vođenja izvanredne uprave najprimjerenije da posao do kraja obave oni ljudi koji se mogu u vrlo kratkom roku prilagoditi i preuzeti odgovornosti vezane za izvanrednu upravu u Agrokoru. Stoga smo odlučili predložiti gospodina Peruška, koji ima značajno životno iskustvo u procesu restrukturiranja. Gospodin Peruško je završio fakultet elektrotehnike, završio je i master iz ekonomije i to na Babson College u Bostonu. Također je tijekom svoje karijere bio i konsultant, radio za McKinsey, najveću svjetsku konzultantsku kuću. Trenutno je član uprave Fiska, zadužen za financije i ovih 10 mjeseci koliko je u zadaću ostvario je već značajne pomake glede učinkovitosti i funkcioniranja Fiska kao jedne od kompanija koje je sustava Agrokor. S obzirom na svoje i upravljačko iskustvo, poznavanje financija, poznavanje ekonomije, smatramo da će moći vrlo kvalitetno preuzeti nove odgovornosti. Gospođa Irena Bebe je također ekonomistica, trenutno je zadužena u Agrokoru kao savjetnica izvanrednog povjerenika i sve ono što se naziva non-core business, dakle sve ono što nije poljoprivreda, hrana i piće, te maloprodajni lanac, dakle čitav paket brojnih ostalih aktivnosti koncerna. Svojim iskustvom do sada kao financijska investicijska stručnjakinja ima bogato iskustvo te može zajedno sa gospodinom Peruškom pridonijeti kvalitetnom radu izvanredne uprave, upoznati se sa potankostima procesa pregovora o nagodbi, kvalitetnom funkcioniranju kompanije, njenoj pripremi za sezonu i naravno nastavku procesa restrukturiranja. Do sada je radila u Kent banci, Adico banci, Caigu, a bila je savjetnica Vlade Republike Hrvatske u procesu restrukturiranja brodogradilišta. Riječ je o ljudima koji su dobili naše povjerenje. Danas smo obavili odgovarajuće konzultacije gdje su se i gospodin Peruško i gospođa Bebe predstavili. Mislim da je potpora koju imamo široka, od njih očekujemo da nakon odgovarajućeg rješenja Trgovačkog suda preuzmu svoje odgovornosti i praktički već od sutra nastave sa dinamičnim aktivnostima u ispunjavanju zakonskih ciljeva glede izvanredne uprave u Agrokoru. Želim im puno uspjeha i zahvaljujem na odvažnosti što su prihvatili ove dužnosti.